Majko, tebe je Gospod otrpljenja s ove suzne doline poznao. Tvoja brižna glava i srce dobro sada spava u zemlji kraj rijeke pod drvetom. Ali tvoja kći sve do danas osjeća blagoslov molitava tvojih kojim si me Gospodu predavala dok sam još malena djevojčica bila. Od tebe sam naučila vjerovati Bogu, sve u molitvi njemu predavati. Kad me svijet pozivao k sebi, Božja riječ je bila svjetlo moje stazi i njegova ruka je bdjela nada mnom, i to sve zato jer si ti neprekidno molila za mene. Nekoliko dana pred odlazak tvoju vječnost probudila sam se u jutarnjoj svjetlosti. Ugledala sam te bolno pokraj postelje moje. Nad mojom glavom bile su bljede ruke tvoje. Upitala sam što to znači, majko. A ti si rekao, blagoslov ti svoj danjan, od sada Gospodin će biti s tobom i doviđenja pred Božim prestoljem. Majko, tvoja kći sve do danas osjeća blagoslov molitava tvojih kojim se je predavala Bogu dok sam još malena djevojčica bila. Tvoje žarko srce, tvoje molitve, tvoje suze do kraja mog života bit će mi na blagoslov. Amen.